Mjesto vozača u vozilu Renault Talisman posebno je i odlikuju ga visoka tehnologija i visoka kvaliteta. Ima 7-inčni TFT zaslon u boji koji se može ponovno konfigurirati za istinsko uživanje u vožnji. Zaslon možete personalizirati u više stilova i boja. Na kolu upravljača nalazi se kontrole za upotrebu putnog računala, funkcija telefona slobodne ruke i regulatora ograničivača brzine. Ovisno o verziji, Renault Talisman ima krovni otvor. Krov i sjenilo mogu se otvarati i zatvarati putem prekidača na krovu. Sjedala pružaju potpunu udobnost i podršku, posebno ograničavajući bočna kretanja. Ovisno o verziji, ta se sjedala mogu nadomještati električki putem prekidača bočno pored sjedišta. Pomoću prekidača izravno se pristupa izborniku sjedala na višefunkcijskom zaslonu. Ovisno o verziji, prednja svjetla mogu biti grijana. Nakon paljenja vozila, pritisnite prekidač na sjedalu koje želite grijati. Drugi pritisak snižava temperaturu. Sustav automatski regulira grijanje i isključuje ga ako je potrebno. Ovisno o verziji, dostupna su sjedala s aktivnom ventilacijom, pa se grijanje ili ventilacija mogu pojačati za sjedište ili naslon. Ovisno o verziji, dostupna su masažna sjedala. Namještaju se putem višefunkcijskog zaslona. Vozaču i suvozaču na raspolaganju je funkcija jednostavnog pristupa. Sjedalo se automatski pomiče unatrag kada putnik izađe iz vozila. I vraća se na svoje mjesto kada se pritisne gumb pokretanja. Vozač može prilagoditi sjedalo suvozača pomoću gumba na svojem sjedalu. To je praktična funkcija podešavanja. Ova se funkcija može aktivirati na višefunkcijskom zaslonu. Ovisno o verziji, možete pohraniti svoj položaj za vožnju. Položaj sjedala suvozača i položaj vanjskih retrovizora za vožnju prema naprijed ili nazad. Dok je vozilo zaustavljeno, a motor pokrenut, prvo namjestite prednja sjedala. Držite nogu na papučici kočnice i odaberite položaj D. Namjestite vanjske retrovizore za vožnju prema naprijed. A zatim odaberite položaj R. I namjestite vanjske retrovizore za vožnju unazad. Odaberite spremni na višefunkcijskom zaslonu za pohranjivanje tih položaja. Može se pohraniti do 6 profila podešavanja. Pohranjene položaje možete dohvatiti iz memorije sa sjedala, vozača i suvozača samo dok je vozilo zaustavljeno. Podešavanje visine i dubine kola upravljača olakšava vozaču da pronađe dobar položaj za vožnju. Ovisno o verziji, kola upravljača može biti grijano. Pritisnite prekidač za uključivanje funkcije grijanja lijevog i desnog dijela kola upravljača. Sustav provjerava temperaturu i automatski se isključuje. Renault Talisman ima automatsku parkirnu kočnicu koja osigurava imobilizaciju vozila nakon zaustavljanja motora. Kad je parkirna kočnica aktivirana na instrumentnoj ploči, pojavljuje se poruka Parking Brake On, parkirna kočnica uključena, i pali se kontrolna svjetla na ploči i prekidaču. Čim vozilo počne ubrzavati, automatska parkirna kočnica otpušta se.
Automatskom parkirnom kočnicom možete upravljati i ručno ako se nakratko zaustavite. Automatski se odbravljuje čim se vozilo ponovno pokrene. Napominjemo da se automatska parkirna kočnica neće uključiti dok je motor u stanju mirovanja na vozilima opremljenima funkcijom stop i start.